U noći 29. studenog 1990. u ruke hrvatske policije pao je Željko Ražnatović Arkan. Uhićen je kod dvora na Uni tijekom, kako se tvrdilo, rutinske policijske kontrole prometa na području pobunom zahvaćene Banije. U automobilu beogradske registracije uz Arkana su uhićeni Dušan Bandić i Zoran Stevanović, oba iz Beograda, te Dušan Carić iz dvora na Uni. Svi su bili naoružani automatskim oružjem i bombama. Arkan, sin visokog oficira JNA, još od mladosti ogreznuo je u kriminal. Emigriravši s teškim pljačkama, ubojstvima i bjegovima iz zatvora, nastavio je i diljem zapadne Europe. Početkom 80. godina vratio se u Jugoslaviju i nastavio s kriminalom, a iz zatvora su ga izvlačile tajne službe za koje je u emigraciji obavljao prljave poslove. Uoči raspada države, Arkan je nakratko ujedinio Delije, navijače Crvene zvezde, što je zapravo bio paravan za regrutiranje u srpsku dobrovoljačku gardu. Unatoč zloglasnom dosijeu i međunarodnim tjeralicama, Arkan i ostali teroristi pušteni su na slobodu nakon više od pola godine provedene u zatvoru. Taj do danas nerazjašnjeni potez, uz koji se najčešće vežu aktivnosti tajnih službi, pokazao se katastrofalnim, jer Arkan je predvodio srpske dobrovoljce u brojnim zločinima na ratom zahvaćenim prostorima bivše Jugoslavije. No, poput velikosrpske agresije i priče ratnih zločinaca uhićenih u studenom 1990. završile su neslavno. Major srpske dobrovoljačke garde Zoran Stevanović ustrijeljen je u mafijaškom obračunu 1997. a 2000. na isti način ubijen je njegov zapovjednik, ratni zločinac Željko Ražnatović Arkan.